Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Iza nas je još jedan crveni mjesec i još jedan crveni kvartal za Bitcoin. Iako još uvijek nema one totalne panike na tržištu, struktura cijene pokazuje seriju nižih minimuma, što sugerira da se momentum definitivno prebacuje na stranu prodavača. A mi danas, između ostaloga, donosimo Bitcoin zaronio ispod $58.000. Je li ovo tek početak većeg pada? S 4,5 milijarde dolara odljeva, BTC ETF-ovi bilježe najgori mjesec u svojoj povijesti. Drugi kvartal donio potpuno razdvajanje kripta i tržišta kapitala. Kevin Warsh ponovio da više neće biti davanja smjernica o mogućem kretanju kamatnih stopa. Mika stupila na snagu u EU, a u SAD-u izgledi za donošenje Clarity-a ove godine na najnižim razinama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Dakle, s pozitivne strane, Bitcoin se odbija naglo srušiti, no konstantno klizanje prema nižim cijenama zatvaranja je očito, a zabrinjava i činjenica da je razina od $60.000, koja je ranije djelovala kao psihološka i tehnička zona podrške, sada najvjerojatnije probijena, a moguće i postala zona otpora. BTC je danas u jednom trenu skliznuo na svega $57.700 prije nego što se stabilizirao iznad 59K, koliko mu cijena iznosi u trenutku snimanja ovog videa. No zaron prema srednjim i nižim razinama $50.000 čini se sve izvjesnijim, što bi značilo ulazak u novu fazu makrodistribucije. Ono što je dodatno problematično jest sve veća divergencija između Bitcoina i tradicionalnih tržišta. Dok je BTC u drugom kvartalu zaronio 14%, S&P 500 je u istom razdoblju porastao oko 15%, a Nasdaq 100 čak više od 20%, bilježeći tako jedan od najjačih kvartala u posljednjih nekoliko godina. Dakle, očito je došlo do jasnog razdvajanja dvije klase imovine. Dok dionice rastu na valu AI hype-a, kripto reagira padom na odljev likvidnosti i institucionalno smanjenje rizika. ETF tržište dodatno potvrđuje tu sliku. Šesti je mjesec donio odljeve od oko 4,5 milijarde dolara ispod Bitcoin ETF-ova, što je najveći mjesečni minus od njihovog lansiranja početkom 2024. i čak 29% više, no sljedeći najgori rezultat iz drugog mjeseca 2025. BlackRockov IBIT predvodio je povlačenja, a ukupni ETF tokovi jasno pokazuju da je svježi kapital privremeno presušio. Dva su događaja možda pokrenula niz. SpaceX je izašao na burzu 12. prošlog mjeseca i u roku od nekoliko dana apsorbirao milijarde rizičnog kapitala, pri čemu je maloprodajna kupnja prvog trgovačkog dana oborila sve rekorde u jednoj sesiji. 5 dana kasnije, prvi sastanak Feda pod predsjedanjem Kevina Warsha kao novog čelnika i njegova konferencija za novinare iščitani su kao signali buduće monetarne restriktivnosti. Ono što je sigurno, a to je Warsh ponovio i danas na forumu Europske središnje banke u Sintri u Portugalu, jest da će doći do promjene paradigme u načinu na koji Fed komunicira s tržištima. Ključna poruka je jednostavna. Više nema donekle unaprijed zadanog kursa monetarne politike i davanja smjernica. Time se Fed udaljava od prakse koja traje od ranih 2000-ih, gdje su investitori dobivali smjernice o mogućem kretanju kamatnih stopa i na temelju toga se pozicionirali na tržištima. Warshov stav zapravo znači jedno. Tržišta ostaju bez ključnog alata koje je godinama služio kao vodič za očekivanja likvidnosti. Umjesto toga, investitori će morati reagirati isključivo na podatke u realnom vremenu, što povećava volatilnost i smanjuje predvidljivost tržišnih ciklusa. U pozadini svega nalazi se sve složenija makroslika. Geopolitičke napetosti, uključujući prvenstveno sukob na Bliskom istoku, već su pogurale američku inflaciju na najviše razine u 3 godine prema PCE indeksu, dok se Fed ponovno suočava s pitanjem hoće li biti prisiljen dodatno zaoštravati politiku nakon ciklusa pauze. No istovremeno, novi Fedov čelnik pokrenuo je 5 internih radnih skupina koje će analizirati ključne strukturne faktore monetarne politike, uključujući produktivnost. Posebno zanimljivo za tržište je njegova ranija teza da bi umjetna inteligencija mogla dugoročno povećati produktivnost i time otvoriti prostor za niže kamatne stope, što ipak ostavlja otvorenu mogućnost da se trenutna restriktivna retorika s vremenom ublaži.
A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. A od četvrtka OKX je krenuo i s kampanjom kojom možete dobiti između 5 i 8% besplatnih sredstava na vaše nove depozite. Postotak varira ovisno o visini vaših depozita. Pa ako još uvijek nemate, skinite mobilnu aplikaciju i provjerite Deposit Match kampanju. Ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. I tehnička slika šalje ozbiljan signal. Bitcoin je naime po prvi puta od kraja 2023. zatvorio tjednu svijeću ispod 200-tjednog pomičnog prosjeka. Povijesno, ova razina predstavlja prekretnicu između bikovskog i medvjeđeg makrorežima. U prošlim ciklusima prodori ispod ove razine poklapali su se s fazama kapitulacije i kasnijim formiranjima dugoročnih dna. U skladu s time ide i istraživanje BITA, prije poznato kao Matrixport, koje je istaknulo da je 7. mjesec povijesno jedan od najjačih mjeseci za Bitcoin. No unatoč tome predviđaju ljetnu konsolidaciju tijekom 2 mjeseca usred nedostatka pozitivnih katalizatora. Za razliku od prošle godine, kada je entuzijazam oko Genius zakona potaknuo raspoloženje, ovom ljetu nedostaje usporediv katalizator. S prigušenim volumenima trgovanja i još uvijek visokim rizicima pada, rast bi mogao ostati ograničen. Stoga Bitcoin možda neće dosegnuti svoj sljedeći minimum ciklusa prije 9. mjeseca, zaključuju analitičari BITA. No što slijedi onda? Je li BTC mrtav ili investitori ipak mogu očekivati nove snažne dobitke u budućnosti? Prema šefu analitičke tvrtke CryptoQuant, Kyung Ju, Bitcoin vjerojatno ima još jedan parabolički ciklus pred sobom, unatoč tome što se matematika dramatično promijenila. Naime, BTC više nije takozvani low capital efficiency asset. Konkretno, u 2011. godini 2,7 milijardi dolara neto priljeva kapitala dovelo je do porasta cijene od 55.000%. U ovom ciklusu 697 milijardi dolara donijelo je povrat od 689%. Dakle, sljedeći parabolični bikovski ciklus vjerojatno će zahtijevati bilijune neto priljeva kapitala, što znači da institucionalno usvajanje mora zaista značajnije krenuti.
Bitcoin mora biti ključna makroimovina poput zlata, a ne samo ETF trgovina vođena maloprodajom. Ta promjena je još uvijek u ranoj fazi, ali nije poništena, smatra prvi čovjek kriptokvanta. No, što će biti u kraćem roku? Kakve se cijene Bitcoina mogu očekivati? Prognoze su naravno različite. U svom najnovijem izvješću analitičari Bitfinexa pišu da bi vodeći kripto mogao potencijalno pasti još dublje, blizu $40.000 do četvrtog tromjesečja ove godine. Div s Wall Streeta, Citigroup pak, revidirao je svoju 12-mjesečnu prognozu cijene Bitcoina sa $112.000 na 82.000, a ciljenu cijenu Ethera s 3.175 na 2.240 $. Ovo označava drugu reviziju prema dolje Citigroupa ove godine usred masovnog odljeva sredstava iz spot ETF-ova, rastuće neizvjesnosti oko donošenja Clarity zakona u SAD-u ove godine i smanjenja raspoloženja na kriptotržištu. Što se Clarity-a tiče, izgledi da će stupiti na snagu 2026. pali su na nove najniže razine na tržištima predviđanja, ili konkretno na svega 39%. Ranije je Galaxy Digital također smanjio šanse za usvajanje zakona na 50%, upozoravajući na zgusnuti kalendar američkog senata. A problem je i etička komponenta koju demokrati žele ugraditi u Clarity i koju navode kao jedan od glavnih uvjeta da daju svoj glas. Ona bi ograničavala visokim državnim dužnosnicima mešetarenje kriptovalutama, a sasvim je jasno zašto na tome inzistiraju. Naime, najnovije financijsko izvješće američkog predsjednika pokazalo je da je na digitalnoj imovini zaradio do sada preko 1,2 milijarde dolara. Do kraja mandata sasvim će se sigurno uprihoditi još koja milijardica. A Europa, s druge strane, ulazi u potpuno novu fazu kroz MiCA regulaciju koja je na snagu stupila danas. Samo 244 od preko 3000 prije MiCA za kriptolicenciranih kompanija dobilo je punu autorizaciju, dok ostatak ili gasi operacije ili seli u jurisdikcije poput Ujedinjenih Arapskih Emirata. U broju licenciji prednjači Njemačka sa 57 komada, Francuska je druga sa 26, što zajedno čini više od 1/3 ukupnog broja licenciji izdanih kriptotvrtkama. Istovremeno, Grčka, Mađarska, Poljska, Portugal i Rumunjska nisu izdale nijednu MiCA licencu. I bilo bi ovo sve za danas. S Mikom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!